političkoj sceni optužbe zbog navodne trgovine i kupovanja zastupnika. Nakon što je HSLS-ova predsjednica Đurđa Adlešić objavila da su njezinoj stranci pristupili Davor Štern i makarski gradonačelnik Siniša Srzić, u javnosti se pojavilo navodno pismo HSLS-ova potpredsjednika Stanka Zrilića Srziću, u kojemu za pristupanje stranci nudi niz pogodnosti. Navodno su izdašni uvjeti transfera dogovoreni s premijerom Sanaderom, dovoljno za oštru reakciju oporbenog SDP-a. HSLS i HDZ sve negiraju, a sve to nakon što su nas i nedavno s vrha uvjeravali da političkog mešetarenja i trgovine više biti neće. Siniša Srzić u gradonačelničku je fotelju zasjeo kao nositelj nezavisne liste, zahvaljujući postizbornom koalicijskom sporazumu s SDP-om. No o priključenju HSLS-u razmišlja, kaže, još od sredine 90-ih. I eto, baš uoči njegova prelaska u HSLS, pojavilo se pismo u kojemu se, u zamjenu za ulazak u HSLS, na raspolaganje među ostalim stavljaju vijećnici koalicije HDZ-HSLS u Gradskom vijeću Makarske. Pa njih ima samo 4 i nas 2, to je 6. Na koji način bi ja zadržao tu vlast? Mislim, ovo su takve insinuacije, takva podmetanja, da vjerujem da samo mogu u ovom uživati glavni kuhari koji to rade, ali ne znam koji su, ali vjerojatno će se otkriti oni sami. U pismu koje je Srziću navodno uputio potpredsjednik HSLS-a Stanko Zrilić, Srziću se nudi i mjesto potpredsjednika Županijskog vijeća HSLS-a, jedno od prva 4 mjesta na zajedničkoj listi HDZ-HSLS na parlamentarnim izborima, te mogućnost pozicioniranja svih ljudi s njegove liste. Pismo sam sad prvi put vidjela, vidim da nema Zrilićevog potpisa. Osim toga, kod nas funkcija izvršnog potpredsjednika HSLS-a ne postoji, niti se ovakvi dogovori mogu raditi, jer detalji iz ovog takozvanog ugovora, koje je definitivno političko podmetanje, se donose na preširokim tijelima da bi